došao je dan u kojem sam sanjao više desetljeća. Dan kada i naš Zmaj konačno dobiva svoju klubsku, zaista veliku monografiju. Najprije moram reći da sam izuzetno počašćen što me kao jednog od najstarijih živih nogometaša kluba dopala čast da napišem jedan od pregovora o ovoj monografiji, za koju osobno držim da je vrlo vrijedna knjiga, te da vam se s ovog mjesta obratim u ime svih Zmajevaca. Hvala svima koji su doprinijeli da naš klub dobije monografiju kako se samo podičiti može. Hvala autorima Jurici Giziću i Anđeliju, Anđelu Rafaneliju, kao i svima koji su kako njima, tako i na bilo koji način doprinijeli da ova vrijedna knjiga ugleda svjetlo dana. Također hvala i tiskari Sutton, Tisak iz Splita na izradi ove prelijepe knjige. Dragi moji Zmajevci, u ime umornih i umrlih veterana našega kluba, kao jedan od trenutačno najstarijih Zmajevaca, kao bivši igrač stalno prve momčadi, tajni kluba i nogometni sudac, poručujem sadašnjim i budućim nogometašima Zmaja da se junaški bore za nove pobjede naše vječno mladoga Zmaja. Naša klubska tradicija mora vam biti trajna vodilja i budite ponosni što nosite dres ovog časnog kluba koji je uvijek znao u svakom trenutku što je nogomet, ali što je i fair play, ali i braniti rodnu grudu kada je trebalo. U to ime sve vas još jednom srdačno pozdravljam i živjeli vi i naše Zmaje.